pozdravljam, draga braće i sestre, pripadnici udruga hrvatskih branitelja, Hrvatske vojske i policije, predstavnici civilne vlasti, različitih udruga proizašlih iz Domovinskog rata, evo, draga braća svećenici, časne sestre, draga braća i sestre. Evo, danas je dan branitelja grada Petrinje, ali i dan sjećanja na poginule, koji je upravo bilo najviše današnji dan 1991. godine. Molimo se za njih, da im Gospodin udijeli vječnu nagradu za njihovu žrtvu. Molimo za budućnost naše Petrinje, evo, za ove mlade, za djecu, za njihove snove i budućnost u blagoslovu i napretku. Molimo također i na nakanu da nas mimoiđe opasnost poplava koje još uvijek prijete našem kraju. Pred Bogom se iskreno skrušimo i molimo njegovo milosrđe da dostojno slavimo sve i tako dajstva. Ispovjedam se Bogu svemoćnemu i vam braćo, da sagriješim mnogo, mišlju, riječju, djelom i prostorom. Moj veliki grijeh, zato molim plaćam manje Pazateljstvu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se pomolite za nas, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla Apostola Korinčanima. Braćo, kao što je tijelo jedno, te ima mnogo udova, a svi udovi tijela, iako mnogi, jedno su tijelo, tako i Krist. Da u jednom duhu svi smo u jedno tijelo kršteni, bilo Židovi, bilo Grci, bilo robovi, bilo slobodni. I svi smo jednim duhom napojeni, da ni tijelo nije jedan ud, nego mnogi. A vi ste tijelo Kristovo i pojedinačno udovi. I neke postavi Bogu crkvi. Prvo za apostole, drugo za proroke, treće za učitelje, onda čudesa, onda dari liječenja, zbrinjavanja, upravljanja, razni jezici. Zar su svi apostoli? Zar svi proroci?
Zar svi učitelji, zar svi čudotvorci, zar svi imaju dare liječenja, zar svi govore jezike, zar svi tumače? Čeznite za višim darima. Riječ Gospodnja. Služite Gospodinu u veselju, pred lice mu dođite s radosnim klicanjem. Hvalite ga i me mu blagoslovljajte.
Krista. Zato je liturgijska boja današnjeg dana u crkvi crvene boje. Kao i zaštitnik grada Petrinje, Sveti Lovro, evo kojeg imamo tu na slici, koji je bio mučen također u to prvo kršćansko vrijeme, i oni su dali svoje svjedočanstvo za Krista i krv su svoju prolili. Evo, znakovito je da se baš na taj dan slavi dan branitelja grada Petrinje. Evo, sam sam bio tu kao župnik Rastovice tada kada su se događali i događaji u Petrinji. Bila su to 3 najveća napada 2. rujna, 16. rujna i 21. rujna kada je pala Petrinja. Naši su se branitelji hrabro borili, ali to je bila borba Davida i Golijata. Mi nismo se imali čime duprijeti sili, evo, koja je tu htjela zatrti naš narod, i bilo je najpametnije da se naše jedinice povuku, i tako je u rujnu spomen zapravo tih tragičnih događaja koji su započeli zapravo proglašenjem neovisnosti naše države Hrvatske, kao što je to na referendumu većina, i to apsolutna većina, tražila. Tada je, dakle, 25. lipnja bila proglašena neovisnost, a 26. su krenuli tenkovi iz Petrinje na Glinu i tamo su započele borbe. Tamo je na ovom našem području prvi dio poginuli branitelj i Cerom, a onda je u srpnju krenulo razaranje Petrinskog kraja, najprije 5. srpnja ubojstvo Josipe Kožić u Budičini, a onda potom 13. srpnja napad na Đundić i izgon te župe. Da bi onda bilo u rujnu osobito teško, kada su, kako sam rekao, bili veliki napadi vojske, kada zapravo možemo reći velikosrpske ili jugoslavenske, kako se zvala, koji su napadali ovaj grad, gdje su bile i njihove vojarne. I tada je Rastovica 10. rujna pala, a 16. rujna bio osobito strašan pokolj naših branitelja na Vili, gdje ih je 16 ubijeno. Taj je dan također stradao i župnik petrinjski Stjepan Levanić, koji je zadobio teške ozljede, gotovo smrtne, ali ih je preživio. I to je bio dan velike tragedije i velike patnje za ovaj naš grad. Pa ipak, premda je to bilo početak teških prognaničkih godina, završila je ta naša patnja 6. kolovoza 1995. kada je oslobođena Petrinja i kada su se Petrinjci, a i mještani ostalih župa mogli vraćati u ovo svoje područje petrinjsko i početi obnovu i izgradnju svojih crkava i svojih kuća, škola, bolnica i toliko toga što je sve bilo razrušeno. Evo, danas smo čuli u Evanđelju kako je Isus poživio u Nainu, jednom židovskom gradu, jednog mladića koji je umro i koga je pratila na sprovodu već njegova majka, udovica, imala je do jedinca sina koji je preminuo. Isus je uzeo za ruku tog mrtvaca i rekao mu je: mladiću, kažem ti, ustani. Evo, mi smo se tako osjećali za vrijeme rata kao progonnici nakon tih rujanskih događaja, kao da je nekako Petrinja umrla, kao da je bio stao život, ali upravo nas je vjera čuvala i davala nam nadu da će pravda i dobro pobijediti. I doista, krunice ovog rata naših branitelja nisu bile neki folklorni znak, nego stvarno jedan znak vjere i pouzdanja u zakon predsjedne Bogorodice i njezina našeg Sina Spasitelja Isusa Krista, koji je uvijek uz one koji ga ljube, koji čine dobro i koji nose svoj križ.
Prekjučer i jučer slavili smo uzvišenje Svetog križa i Majku Božju žalosnu. Doista, to su blagdani koji nam govore o Isusovoj muci za sve nas i njegovom križu koji je doista bio i mjesto njegove smrti, ali je i znak njegove pobjede i zato nama, vjernicima, križ je znak koji nam sjaji, koji nas vodi, koji nam poručuje da preko patnje i preko križa dolazimo do uskrsnuća. To je naš kršćanski stav pred svakom patnjom, pred svakim križem. Da ako se pouzdajemo u Boga, ako činimo dobro, ako ljubimo, a ne mrzimo, ako pomažemo, a ne činimo nasilje i drugima zlo, mi smo na Božoj strani i Bog uvijek na kraju pobjeđuje. Evo, zahvalni smo Bogu što je On dao snage našim braniteljima koji su na kraju pobjedili, koji su uspjeli da nakon tih nesreća i tragedija, nakon tolikih ubijenih naših branitelja, ne samo taj dan 16. rujna 1991. nego i prije, kao što sam već nekad spomenuo, i poslije, i na drugim ratištima u Sukupu, pa evo onda i u Mošćenici, pa u Nebojanu i tako dalje, da uz sve te žrtve ipak uskrsne život naše Petrinje i naše domovine Hrvatske. Evo, zato smo Bogu zahvalni što je dao tu snagu u srcima ljudi, jer dobro kaže poslovica, ne bije puška boj, nego srce junaka. A srce je čvrsto i ima snage kada se bori za dobro, za pravednu stvar, kada trpi nepravdu i kada želi uspostaviti pravdu. Zar nije Gospodin Isus Krist rekao, blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Evo, mi smo bili tada gladni, žedni i dobivali smo u ratu i pomoć Caritasa, Crvenog križa i tolikih humanitarnih organizacija i dobrih ljudi iz čitave Europe i svijeta, ali nismo bili toliko gladni kruha i žedni bića koliko smo bili gladni i žedni pravednosti. Sjećam se kad su jedni Njemci došli, što mi možemo učiniti, što možemo pomoći. A ja sam rekao, već ste nam puno pomogli, što ste nas razumjeli. I tad sam stvarno vidio da su ti ljudi nas razumjeli, odlazili su od nas tamo gdje sam bio u Mošćenici, plaćući. I željeli su nam još više pomoći, a evo ja sam rekao, priznajte nas. Dajte da se Hrvatska prizna kao samostalna zemlja, kao što imaju svi drugi narodi pravo na svoju državu, da i mi budemo slobodni. Bogu hvala, to se dogodilo. Mi danas imamo slobodnu državu koju zahvaljujemo upravo žrtvi branitelja, ali i tolikim suzama majki, tolikih udovica i tolike djece sirođadi i tolikim naporima i žrtvama mnogih koji su molili za pobjedu pravednosti, koji su s krunicom u ruci očekivali svoje mile i drage spojišta i koji su stajali uz našu pravednu borbu za slobodu naše zemlje, naše Petrinje i naše Hrvatske. Evo, zato smo danas i tužni jer obilježavamo pogibiju mnogih naših branitelja, ali smo i ponosni i Bogu zahvalni i za njih i za njihovu žrtvu i za plod njihove žrtve, a to je sloboda naše domovine. Ali sada je u našim rukama naša domovina i mi smo odgovorni, ako su naši najbolji sinovi i kćeri dali život, prolili svoju krv za njezinu slobodu. Mi smo također dužni žrtvovati se, ne misliti na sebe i svoje interese, nego što možemo učiniti za našu domovinu, što možemo učiniti za naše bližnje, za ovu djecu, za mlade, za njihovu budućnost, kako se možemo žrtvovati za zajedničko dobro, a ne za svoje vlastito. Evo, tomu nas uče i sveti mučenici, Ciprijan i Kornelije, koji danas spominjemo. Tome nas uče osobito i naši branitelji i poginuli za slobodu naše domovine. Molimo im vječni mir i nagradu u Boga, u nebeskoj slavi, a
se ne umorimo, da i mi dajemo svoj doprinos tom nastojanju da izgradimo pravednu i slobodnu i svima doista lijepu i ugodnu našu zemlju i našu Petrinju. Amen. Pomolimo se, braće i sestre, Gospodinu Isusu Hristu, kralju mučenika, i molimo njegovo milosrđe. Po zagovoru svetih mučenika, učini sve kršćane svjedocima svoje istine, molimo te. Po zagovoru svetih mučenika, sačuvaj u nama vjeru i živu nadu pobjedu istine, molimo te. Po zagovoru svetih mučenika, ojači gonove, tješi tužne, očarima uli nade i sumnicima rasprši sumnje, molimo te. Svima koji se za vjeru žrtvuju i stradavaju, otkri svoju ljubav i uli svoju snagu, molimo te. Sve naše pokojne branitelje pridruži nebu svetim mučenicima, molimo te. Vječni Oče, usliši milosrdno molitve svoje zajednice i daj da se tvoje kraljevstvo širi i raste unutarnjom životnom snagom o Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Sveti su mučenici ispovijedili tvoje ime i krv svoju prolili. Mučenička krv očituje čudesnu tvoju snagu, kojom podupireš ljudsku nemoć i slabe ljude krijepiš da svjedoče za tebe po Kristu našem Gospodinu. I stoga s nebeskim te silama ovdje na zemlji trajno slavimo i
bez prestanka veličanstvu Tvome kličemo.
dane, da s pomoću Boga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo neka naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daj nam mir i jedinstvo kako je volja tvoja, koji živiš i pravljuješ vijek i vjekova. Amen. Mir Gospodin bio vas na sva. Kristo mir pružimo jedni drugima. Yeah.
Gospodine, po ovoj pričesti uvjeri nam duh jakosti, da poput svetih mučenika Kornelija i Ciprijana svjedočimo za istinu Tvoga evanđelja o Kristu Gospodinu našem. Braće i sestre, u ovoj svetoj misiji pomolili smo se za sve naše poginule branitelje, za sve nestale branitelje, za sve civilne, za sve žrtve Domovinskog rata. Nakon blagoslova slijedi povorka sjećanja do spomenika na Senjaku, gdje ćemo također kratko se pomoliti i odati počast svim stradalim braniteljima. Evo posebno zahvala našem biskupu Vladi što je uzveličao ovo naše mislno slavlje i evo što smo sada, kako kaže apostol Pavao u molitvi, jedno srce, jedna duša.